Pozdrav svima. Inače, kako je kolega ili kako bih ga nazvao voditelj prije napomenuo, imam 24 godine, inače sam student diplomskog studija ekonomije, što je osobito važno jer bih htio naglasiti da sam se ilustracijom počeo baviti prije godinu i pol dana. Naime, nemam nikakvu podlogu što se tiče obrazovanja, dakle nisam pohađao nikakve srednje umjetničke niti akademije. Inače se kod ilustracija radim ih na način da ih crtam rapidografima, te se baziram većinom na portrete poznatih i povijesnih osoba ili znamenitih osoba koje su učinili nešto za čovječanstvo. Primjerice, što je specifično kod tih portreta je to da u njihovim glavama je još jedna ilustracija koja daje karakteristične crte njihovih osobina. Dakle, tu desne strane možemo vidjeti Nikolu Teslu, gdje su svi bokucrti njegovih izuma ukomponirani u jedan stroj koji daje jednu cjelinu, te sa lijeve strane Franca Kafku i njegov roman Metamorfoze, gdje vidimo vitruvijanskog čovjeka sa tijelom od Johara. Eto, poslije imamo sa lijeve strane Ernesta Hemingwaya, Starac i more, i s desne strane Karlo Rojca. Mislim, znate za ustanovu Karlo Rojca, pošto smo iz Pule. Inače, za svaku ilustraciju mi treba oko 20 sati. Naime, osim ilustracijom, bavim se i street artom. Preko street arta sam u veoma brzo vrijeme prepoznat u Hrvatskoj, pa tako i u svijetu. Naime, imao sam priliku crtati na brojnim festivalima sa najeminentnijim imenima street art scene uopće. Sa desne strane vidimo Dragutina Gorjanovića Krambergera, te njegov nalaz Lubanju tip C, koji je našao na Hušnjakovom brdu, koji je značajan dokaz da je o postojanju krapinskog pračovjeka. I za taj street art sam za 9. mjesec uvršten među 10 najbolje odrađenih zidova na cijelom svijetu. Eto, što se tiče lijeve strane, to je recimo Quentin Tarantino i motiv je Pulp Fiction i poznati ples, onaj Uma Thurman. Kako tržište zahtijeva, tako sam ja uspio naći način kako da svoj crtež prodam, jer zid sigurno ne možemo otkinuti i dati ga nekom. Našao sam način taj, a to je sito tisak, tako da sam uspio prenijeti svoj crtež na majicu, torbu ili tako neki objekt, te uspio to utržiti naravno za svoje neke osobne potrebe. Da sad ne glorificiram sad neke svoje pothvate i uspjehe, ako se to mogu uopće nazvati uspjesima, htio bih podijeliti sa vama jednu ideju koja me vodi, ideju o umjetnosti, ideju o stvaranju i zašto stvaramo ili ne. Naime, svi počinjemo kod djeca. Kod djeca se rađamo sa kreativnom crtom, dakle, koja je utkana u nama. To možemo vidjeti kada smo oko klinci znali crtati kredom po pločniku, ne zamarajući se time da li će to sljedeća kiša obrisati. Nego smo bili toliko u tome da nismo niti marili što će nam reći prijatelj, roditelj, nego smo mi to znali da je lijepo, da je to dio naše osobnosti koju mi prenosimo na materiju. Nažalost, kako je puno kolega do sada i govorilo o obrazovnom sustavu, htio bi ja isto jednu digresticu reći. Dakle, dolazimo u školu i tu počinje gradiranje učenika u predmetima kreativne prirode. Naime, recimo u glazbenom i likovnom odgoju učenici se gradiraju, to jest neko dobija petice, neko dobija trojke, naravno, vjerojatno ne se ne dobijaju dvojke jedinice, ali opet ti učenici koji su dobili tri, vjerojatno će tu kreativnu crtu u sebi zadržati i prestaći ispoljavati samo zbog utjecaja okoline. Onda mnogi me pitaju zašto sam ja krenuo sa ilustracijom tek prije godinu i pol dana. Naime, razlog je veoma jednostavan. Nije onako kao da je iz nekog filma da sam, primjerice, na samrtnoj postelji od nekoga dobio neki posljednju želju ili tako nešto, nego jednostavno sam krenuo. Uzeo sam tu crtu iz sebe, tu crtu kreativnosti koju sam znao da nosim cijeli život, ali sam je zanemarivo. Oglušio sam se na druge i na mišljenja drugih i krenuo sam u tu avanturu. Naime, poslije sam se znao i susretati sa zajedljivim komentarima, da ne znam, koji povezuju ljude koji se bave nečim kreativnim sa psihotičnim i neurotičnim ljudima, ali to sam stvorio jednu tezu oko toga. Naime, kako sam prije napomenuo, svaki čovjek ima tu kreativnu crtu i zataškavaju u sebi na neki način. Kod drugih ljudi, pošto i oni uspiju izraziti,
na neki način nisu oni zli, nego na neki način može se reći da su, kako bi ljubomorni na to što oni nisu uspjeli izraziti, a mogli bi. Dakle, ne bi se trebalo bojati da ćemo recimo neko kopirati ili nešto. Mislim, ljudi kopiraju patente, likovnu umjetnost i tako od pamtivijeka. Rimljani su kopirali Grke, ali ono što je bitno da mi u svako djelo dodamo nešto svoje. Dakle, nešto iskonski i nešto svoje. I to čini to djelo predivnim i lijepim. Ne bi se trebali zamarati s time zašto ne stignemo raditi, nego zašto stignemo. Naravno, svi imamo obaveze neke, ali opet na nešto što ćemo prenijeti sebe, znači na objekt koji ćemo prenijeti svoj dio svoje osobnosti, ne bi trebali zanemariti. Naime, zamislimo svijet, doduše zvučit će sada utopistički, ali zamislimo svijet da se svako povrh svoje osnovne djelatnosti bavi nečim kreativnim. Koliko bi puno manje vremena trošili na besciljne stvari poput tračenja i gledanja drugih života putem društvenih mreža itd., nego bi svako imao sadržaja za prikazati osobi do sebi, tako da bi svijet funkcionirao puno dinamičnije i puno kreativnije i bio bi puno obojeni, kako bi se rekao, ne bi bio tako siv. Eto, i za kraj bi završio sa jednim citatom: "The purpose of art is washing the dust of daily life of our souls." Dakle, kao i cijela moja misla vodilja, dakle, ispoljavanje te kreativne crte na vidjelo. Naime, nisam još završio, još jednu digresicu bih rekao. Dakle, ova prezentacija je bila veoma štura, dakle, osim mojih na početku slikovitih prikaza radova, tri riječi. Da sam vam svima dao da pogledate prezentaciju bez mojeg navođenja i moje osobne prezentacije, izgledalo bi vam apstraktno. A tako i kad se gledaju, recimo, neka umjetnička djela. Na sam pogled, one mogu imati simboliku ili će ih gledati samo abstraktno. Ali biti u tome da gledate to djelo tako da razmišljate da je to neka osoba stvarno napravila i dala dio svoje osobnosti u to. Eto, hvala vam puno na slušanju i doviđenja.